Ovogodišnja nagrada odlazi u prave ruke. Steve Bubalo jedan je od najpoznatijih američkih Hrvata koji uvijek rado ističe svoje hrvatske korijene i svoj ljubuški kraj, koji mu se uvijek rado vraća i redovito pomaže. Steve Bubalo je ostvario pravi američki san. Postigao ono što nije mogao niti sanjati dok je odrastao u svome Hardobilju. Njegov životopis je poput napetog holivudskog scenarija. U njemu ima puno odricanja, upornosti, iznenadnih preokreta, a prije svega istinske ljubavi, odanosti svojim korijenima, svome identitetu i željom za postizanjem uspjeha. Prije 25 godina kao novinar Hrvatske televizije imao sam čast boraviti u domu Stiva Bubala u Hollywoodu i raditi s njime intervju. Svaki razgovor s njime, tada, a i nekoliko puta kasnije kada sam boravio u Kaliforniji, je poput male škole. Male škole leadershipa, čovjekoljublja, odanosti svojim ljudima, pomaganja, ali i poslovnog uspjeha. Steve rado dijeli svoja znanja, rado dijeli svoje uspjehe, ali rado dijeli i rezultate svoga rada, o čemu govore mnogobrojne projekti pomoći, ne samo zavičaju, već i cijeloj domovini Hrvatskoj, ali i Bosni i Hercegovini. Tada, a i mnogo puta kasnije, svjedočio sam koliku popularnost i koliko poštovanje uživa Steve Bubalo, prije svega u hrvatskoj zajednici u Kaliforniji, a potom i u američkome društvu. Hercegovački rečeno, on je ljudina. Častan čovjek, izniman profesionalac, poslovni čovjek s kojim rado svi surađuju i veliki promotor svoje domovine. Njega veseli svaki uspjeh. Svaki uspjeh kako u Americi, tako i u njegovom zavičaju. On se raduje ljepšem licu ljubuškoga, ulaganjima, novim projektima, inovativnosti i kreativnosti. Više od svega cijeni rad i poštenje. I naravno svjedoči vlastitim primjerom kako je biti na tome putu. Znamo da iza svakog uspješnog muškarca stoji pametna i odana žena. To se više nego pravilo potvrđuje u slučaju Steve'a Bubala i njegove drage Louise. Zahvaljujući Louise, on je postigao svoj američki uspjeh i postao ugledni građanin američkog društva. On je, zahvaljujući Louise, koja ga je poticala da pomaže da ostane odan svome zavičaju, stalno gradio mostove prema domovini i prema svome ljubuškom, a ona ga je u tome inspirirala, slijedila i poticala. I upravo zato istinska zahvalnost Steve'u i Louise Bubalo pripada od grada ljubuškoga, od njegovog zavičaja, kao i hrvatskog naroda općenito, kako u domovini, tako i u Sjedinjenim Američkim Državama.